Dakle, od 23. augusta, kad smo zastupnica Jeckov i zastupnik Milošević i ja ovdje održali konferenciju povodom serije fizičkih napada na pripadnike srpske zajednice, pa do danas mnoge i razne je zasmetala moja iskazana briga o nastavku borbe mržnje prema Srbima u Hrvatskoj. Mnoge je posebno zasmetala moja bojazn da je njezin daljnji rast i njezino pretvaranje u fizičko nasilje takvo da današnju Hrvatsku može dovesti u stanje te mržnje koja je karakteristična samo za razdoblje fizičke nezavisne države Hrvatske. Premda se ni nakon dva tjedna od te izjave reakcije na nju ne stišavaju, danas sam izašao pred vas i pred javnost da bih rekao sljedeće. Veoma sam ohrabren tim reakcijom. A moje su brige i moje bojazni danas manje nego prije više od dva tjedna. Jer nikad do sada toliki broj utjecajnih glasova nije osudio dovođenje u bilo kakvu vezu današnje Hrvatske Republike sa ustaškom NDH. I bez obzira na razlike koje su proizvodili odjeci tih glasova, ja želim razumijeti da su svi oni izraz dubokog moralnog osjećaja da današnja Hrvatska ne bi trebala i ne bi smjela imati ikakve veze s ideologijama mržnje i nasilja, a tamo gdje ih ima, da bi te veze trebalo u cijelosti i potpunosti razvijati. Zato sve one koji su reagirali na osnovi takvog moralnog osjećaja pozivam da zajedno uklonimo ušata, ustaška slova U na fasadama naših gradova i saobraćenih znakova naših saobraćajnica. Pozivam da odore i oznake sa natpisima ustaškog pozdrava za dom spremni pospremimo, a njegovo uzvikivanje ili ispisivanje popraćeno prijetnjama smrću sankcioniramo. Također pozivam da prestanemo biti slijepi i gluhi na poruke koje možemo čuti ili čitati poput Ubi Srbina i drugih sličnih poruka, neovisno o etničkom karakteru i etničkoj prirodi poruke, te ih osudimo kao poticanje na nasilje. Na kraju, pozivam da prestanemo s revizijom povijesti koja će ići dotle da će se pripadnicima kvislinških ili okupacijskih vojnih formacija stradali na kraju Drugog svjetskog rata odavati državne i vjerske počasti bez prethodne forenzike, a strašnim žrtvama ustaškog koncentracijskog logora Jasenovac, logora smrti Jadovnom ili Glinske crkve osporavati njihovo stradanje zbog navodnog manjka forenzike i vrijeđati sjećanje na njih. Učinimo li to, raskinut ćemo svaku vezu s nečasnim vremenom i još nečasnijim režimom, pa nitko neće moći ni iz iskrenih, ni iz manipulativnih pobuda, a moje nisu bile nikad i nikad neće biti manipulativne. Biće uvijek one prve, iskrene i sa najboljom namjerom. Takve su bile i na prošloj preskonferenciji. Vrijedati ničiji moralni osjećaj nas kao članova političke zajednice koje pripadamo. Vrijedati osjećaj pripadnosti. Otklonit ćemo i izvore nasilja prema Srbima i drugima, zbog kojih smo sljedeći isti moralni osjećaj morali javno reagirati kako smo reagirali 23. augusta na ovom mjestu. Da bismo se bolje razumijeli, rekao bih još i to. Nitko od mene ne treba tražiti da ne poistovjećujem demokratsku, evropsku, današnju Hrvatsku sa nedemokratskom NDH i njezinom zločinačkom ustaškom ideologijom. Jer ja isuviše dobro znam tu razliku kako iz današnje, tako iz historijske perspektive. I ne samo da je
Ja tu razliku živim i za nju i zbog nje tri decenije politički djelujem u Hrvatskoj. Jednako kao što su je znali i živjeli mnogi od najboljih predstavnika Srba u Hrvatskoj, a svakako bolji od mene, a živjeli prije mene. Također bih rekao i to, da od mene može svatko tražiti da se distanciram od osuda NDH i vidljivih pokušaja obnove ili relativizacije ideologije ustaštva u današnjem hrvatskom društvu, ali nitko ne treba očekivati da će to učiniti. Ono što sam spreman učiniti, a što sam činio i do sada, jeste to da surađujem sa najširim spektrom političkih i nepolitičkih aktera, da od Hrvatske stvorimo zemlju mira, da završimo ratove koje smo prošli. Zemlju mira za svakog tko u njoj živi ili želi živjeti. I zemlju tolerancije prema svakom. Zemlju usmjerenu prema prosperitetu i boljoj budućnosti, a ne prema lošoj i sve lošijoj prošlosti. U ovoj vladi i njezinoj koaliciji, u ovom saboru gdje i sam sjedim, i značajnom dijelu njegovih klubova ima potencijala, ne maloga, a uvjeren sam da ima i spremnosti za tu vrstu suradnje i čvrstog djelovanja protiv netolerancije, nasilja i ekstremnog revizionizma, koji danas toliko i tako nepotrebno opterećuje naše društvo i naše zemlje. Hvala.